Želim da vam kažem da je rahmetli predsjednik Izetbegović više puta govorio o prvoj natalitet, na čemu je insistirao i tu mora vlast da poduzme nešto kao što je Goražde uradilo, a to je da se stimuliše rađanje, odnosno da majke koje imaju troje i više djece, da dobijaju značajnija primanja, odnosno da dobiju penziju. A druga stvar je obrazovanje. Često je govorio, ako želimo da sačuvamo domovinu Bosnu i Hercegovinu, moramo da odgajamo djecu, da svako naše bošnjačko dijete vrijedi za troje. Pogotovo tamo, odnosno ona djeca koja će doći na rukovodeće funkcije. Jer ako želimo da sačuvamo domovinu Bosnu i Hercegovinu, tamo gdje se vlast dijeli po nacionalnom ključu, moramo imati bošnjake i bošnjakinje koji radi posao za troje. Jer tamo gdje radi ozbiljan bošnjak i ima svoje bliže saradnike po nacionalnom ključu, one koji ne priznaju domovinu Bosnu i Hercegovinu, odnosno oni koji sa trezora samo koriste naša trezorska sredstva, a govore kako navijaju za reprezentacije susjednih zemalja, kako su njihovi glavni gradovi u susjednim zemljama, moramo da imamo bošnjake koji će raditi svoj posao i koji će pokrivati njih dvojicu da ne uruše domovinu Bosnu i Hercegovinu. Zbog toga odgajajmo i učimo našu djecu. Odgajajmo i obrazujemo našu djecu da svako naše dijete vrijedi za troje, jer ćemo na taj način ispuniti emanet koji nam je ostavio rahmetli predsjednik Izetbegović, ali i emanet one mladosti koja je ginula za našu domovinu Bosnu i Hercegovinu.